120 mm na područje RTV Predajnika i Releja Stolice. Nakon toga, rano jutros iz pravca Tuzle, uz podršku artiljerije, izveden je pokušaj proboja srpskih položaja na području Banj Brda. Kako saopštava informativni centar Istočno-Bosanskog korpusa, muslimanska pješadija vraćena je na početne položaje. Isti izvori nisu saopštili da li je među srpskim borcima bilo povrijeđenih i poginulih. I na kraju ovog izvještaja da dodamo da je 65 Srba, mahom žena, djece i staraca, iz srpskog sela Bukvik, razmirjeno juče popodne na liniji dodira u Grbavici za 38 muslimana, dok je 27 njih odbilo da pređe na stranu koju kontrolišu muslimanske snage. Kako je saopštila Komisija za razmjene Vojske Republike Srpske, nova razmjena je dogovorena za subotu i njome bi na teritoriju Srpske Republike došlo oko 80 zatvorenika iz Tuzlanskog zatvora, isključivo ratnih zarobljenika.